Ekskluzivno, Mahira Ahmiš progovorila, nakon uda je blista od sreći, suprug ju ispunjava sve želje. Konačno je došlo sve na svoje mjesto. Očekivala sam da će biti bum, ali ovoliki i da će biti stvari problem. To nisam očekivala, nisam sam da će nešto biti pohvalno. Ono da će kao biti primjer, jer ne radi ništa zaista što ne treba da radim, ne griješim. Da živimo evo u ovoj zgradi gdje radim intervju, upravo Saladin je uzeo tu zgradu. Odmah su pisali kao jesi li morala tako javno. Čak ti zamiraju tvoje osmijeh na vjenčanju, ne znam jesi li vidjela kao... Pa dobro, trebala sam doći možda u pogrebnom nekom društvu, ne znam šta već. Jer mi se nešto konačno u životu lijepo desi nakon svih onih iskušenja. Ja zaista ne bih nikakav problem što smo imali svadbu, moj karakter, njegova muškost, njegova pojava, sve mi njegova osvojila. Neko je ko je ispunio sve moje kriterije koje sam ja sebi zacala kada se ikada udam. Ja sam upoznala sam koji je. Slažeš li se sa svekrvom? Slažem. Vjerovatno si vidjela i da dušebrižnici brinu i o roditeljima bivšeg supruga Esa. Da, mislim ja sam tog istog svog bivšeg svekrva pazila, kupala, hranila, isto poput Esa, da ne znam. Šta je sad problem? Pa dobro, nek piše, meni je to drago, nek ostane to da on tajkun, da uspješan je poslovan čovjek, održava me, bodri me, čak šta više. On mi lično govori šta da uradim, kako da uradim. Zapravo molili su me i da ostvari san, jer to mi je kao od njega poklon, eto vraćam putovanje. Da bi ja svoju djecu radi nekoga, ne znam, zapostavila.